Zakona o strancima predsjednika vlade je činjenica da u Hrvatsku ulazi veliki broj strane radne snage koja radi dominantno u uslužnim djelatnostima, tamo gdje je u direktnom kontaktu s građanima. A oni ne posjeduju, nakon što prestanu obavljati prvi posao, potrebne kvalifikacije za rad. I to je sada pokazano u praksi. Vi znate koliki je problem sigurnost hrvatskih cesta. Činjenica da imamo godišnje u prosjeku oko 14.000 nesreća. Činjenica da su upravo umiranja od ozljeda vodeći uzrok smrtnosti među osobama koje su mlađe životne dobi. I u takvoj situaciji mi smo potpuno nekontrolirano otvorili tržište rada. Imamo trenutno činjenicu da ulaze ljudi koji nisu kvalificirani i onda se voze po našim cestama. To je ozbiljna sigurnosna ugroza za građane Republike Hrvatske. I to nije plod nečije političke imaginacije, nego na to upravo upozorava nedavna kontrola zagrebačke policije. Zbog toga smatram da je izrazito važno istaknuti da su nam potrebna barem dva kontrolna mehanizma kako bi se ova situacija promijenila. Jedan od njih je sigurno uvjet poznavanja hrvatskog jezika kako bi se mogao voziti taksi. To nije samo uvjet koji se predlaže u ovom trenutku, nego i uvjet koji proizlazi iz činjenice da smo donijeli zakon o hrvatskom jeziku, gdje se pretpostavlja znanje hrvatskog jezika za sve djelatnosti koje su u direktnom doticaju sa građanima na ovakav način. Vi znate da se naši mnogi građani voze taksijima. Taksi su za mnoge postali mnogo češći prijevoz nego što su to bili ranije zbog demokratizacije samog tržišta taksija. I tu su u posebno nepovoljnom položaju osobe starije životne dobi koje zbog nepoznavanja jezika, i to ne samo nepoznavanja engleskog jezika koji je trenutno onaj jezik s kojim se često komunicira u taksi vozilima, nego i zbog činjenice da i sami vozači taksija koji su stranci ne poznaju dovoljno dobro niti taj engleski jezik, ne mogu komunicirati u vozilu, ne mogu reći kojom rutom žele krenuti, ne mogu reći ako se negdje žele iskrcati ili ako su se negdje krivo iskrcali. I to je za njih ozbiljan sigurnosni problem, ali ne samo činjenica nemogućnosti komunikacije s onim koji vozi taksi, nego i činjenica da se zbog nepoznavanja prometnih propisa Republike Hrvatske događaju učestalo različiti prekršaj. To pogoršava i onako lošu sigurnost na cestama Republike Hrvatske. Zbog toga je hitno potrebno postrožiti uvjete i kontrolirati stranu radnu snagu koja vozi i taksi vozila u ovom slučaju. Osim poznavanja hrvatskog jezika, ono što je također potrebno je uvesti kartice za autotaksi vozače. Međutim, te kartice ne mogu se uvoditi za rok koji je trenutno predviđen od godine i pol. Jer to znači da ćemo još godinu i pol imati ozbiljan nered na cestama. Što rade te kartice? One su minimum koji će omogućavati građanima Republike Hrvatske da barem znaju da i onaj koji ih vozi nije do sada bio kažnjavan, odnosno da ih smije voziti i da posjeduje osnovne dozvole. Rok za uvođenje takvih kartica, koja će dati minimum sigurnosti našim građanima, mora se smanjiti na pola godine. Podsjetit ću da čak i zastupnici vladajuće većine, što smo mogli jučer primijetiti u saborskoj raspravi, i sami suptilno navode da postoje problemi u obnašanju ove službe, odnosno voženja taksija, i da i oni sami smatraju da bi se ti rokovi zapravo trebali popraviti. Upravo je pitanje sigurnosti ključno pitanje za građane Republike Hrvatske. Ono temeljno što oni očekuju od svoje države je da ih učini sigurnima. U tom smislu Hrvatska je nekontrolirano otvorila svoje granice i omogućila ogroman priljev strane radne snage bez potrebne kontrole. Te su nam kontrole nužne da bi naši građani bili sigurni. Ono što možemo primijetiti na svakodnevnom primjeru korištenja taksija i sigurnosti na cestama je da situacija doista nije dobra. 1/3 ljudi u nedavnoj kontroli, što se pokazalo, su stranci koji ne posjeduju potrebne dozvole da bi vozili taksije. Oni ne poznaju hrvatski jezik, građani s njima ne mogu komunicirati i da bismo ponovo omogućili da se stanje na hrvatskim cestama popravi, što nam je bilo potrebno i prije ovoga, moramo hitno promijeniti dvije stvari. Jedna je staviti poznavanje hrvatskog jezika kao uvjet vožnje taksijima, pri čemu tu osobito mislimo na osobe starije životne dobi Republike Hrvatske koje se voze tim istim taksijima, ali i sve ostale građane. A drugo je, ako ćemo govoriti o licencama,
i o karticama za auto taksi vozače, onda da one što prije moraju stupiti na scenu da bi naši građani mogli znati i sami provjeriti kad uđu u taksi jesu li sa osobom koja posjeduje potrebne dozvole i koja prethodno nije bila kažnjavana. To je minimum koji država može učiniti da naše ceste već sada učini sigurnijima.